Dobrodošli u projekt Art School. Ova dramska vježba zove se Neverbalne slike i pomaže u razvoju tjelesne inteligencije i vokalnog izražavanja, kao i razvoju mašte i sposobnosti da osoba vizualizira apstrakciju. Nakon što odradite ovu vježbu, izvršite refleksiju na svoju izvedbu, razumjet ćete kako ova vrsta aktivnosti može podržati i razvoj logičkog razmišljanja i dedukcije. Ova vježba sastoji se od 5 glavnih koraka. U prvom koraku nastavnik uparuje polaznike, polaznik A i polaznik B. Polaznik A ima povez na očima, a polaznik B prima određenu sliku koju mora neverbalno opisati polazniku A pomoću pokreta i dodira. U drugom koraku polaznik A skida povez s očiju, a polaznik B stoji iza njega držeći sliku. Polaznik A opisuje svoju impresiju na sliku koju je stekao putem pokreta, a nastavnik pritom može postaviti dodatna pitanja kako bi mu pomogao u njegovom opisu. Nakon toga polazniku A pokaže se slika. U trećem koraku polaznici zamjenjuju uloge. Sada polaznik B ima povez na očima, dok polaznik A prima sliku koju zatim opisuje pomoću zvuka. Buka, pjevušenje, neartikulirani glasovi i sl. U četvrtom koraku polaznik B skida povez s očiju i polaznik A stoji iza njega držeći sliku. Polaznik B zatim opisuje svoju impresiju na sliku koju je stekao putem zvuka, a nastavnik pritom može postaviti dodatna pitanja kako bi mu pomogao u njegovom opisu. Nakon toga polazniku B pokaže se slika. U petom koraku nastavnik vodi polaznike kroz dodatne analize slika koje su korištene u vježbi, te kroz analizu njihovih iskustava i izvedbi. U nekoj od mogućih varijacija ove vježbe polaznici mogu izvršiti samo prvi i drugi korak ili samo treći i četvrti. Druga moguća varijacija je da polaznici moraju opisati kipove umjesto slika. U ovoj varijaciji polaznik B vodi pokrete polaznika A dok ne poprimi formu željenog kipa. Nakon toga mogu izmijeniti svoje uloge tako da drugi preuzima ulogu kipara, odnosno gline, ovisno o tome u kojoj ulozi bio prvotno. Čestitam na završetku ove vježbe. Za više vježbi i videozapisa prijavite se na web stranicu Art School.